О! Да. Ajde. Ne, ne, odmuri se i lagano. I sad, lagano. I to je to. To ti to. Tvrtka Bolt, kao što vjerojatno i znate, je estonska tvrtka koja je počela se baviti sa ride-hailingom 2013. godine, ali smo s vremenom otvorili neke nove vertikale. To uključuje naravno iznajmljivanje električnih romobila koje ćemo danas pokrenuti u Osijeku, a uključuje i dostavu hrane. Romobili, kao što ih vidite, su baš Boltovi romobili koje smo sami proizvali. E, kako je dobro! Jo, brate! Ajde, ajde, sad si isti. Fino, nekaj si sam.